Glava 23. Teško pastirima koji potiru i razmeću stado paše moje, govori Gospod. Zato ovako veli Gospod Bog Izraelov za pastire koji pasu narod moj. Vi razmetnute ovce moje i razagnaste ih i ne obilaziste ih. Evo ja ću vas obići za zloču djela vaših, govori Gospod. I ostatak ovaca svojih ja ću skupiti iz svih zemalja u koje ih razagnah i vratit ću ih u torove njihove gdje će se naploditi i umnožiti. I postavit ću im pastire koji će ih pasti, da se ne boje više i ne plaše i da ne pogine ni jedna, govori Gospod. Gle, idu dani, govori Gospod, u koje ću podignuti Davidu klicu pravednu, koja će carovati i bit će srećna i činiti sud i pravdu na zemlji. U njegove dane spašće se Juda i Izrael će stanovati u miru. I ovo mu je ime kojim će se zvati Gospod pravda naša. Zato evo idu dani, govori Gospod, u koje se neće više govoriti, tako da je živ Gospod koji je izveo sinove Izraelove iz zemlje egipatske, nego tako da je živ Gospod koji je izveo i doveo sjeme doma Izraelova iz sjeverne zemlje i iz svih zemalja u koje ih bijah razagnao. I oni će sjedjeti u svojoj zemlji. Radi proroka puca srce u meni, trepeću sve kosti moje, kao pijan sam i kao čovjek kojega je osvojilo vino. Gospoda radi i njegovih radi svetih riječi. Jer je zemlja puna preljubočinaca i skletava tuži zemlja. Posušiše se paše u pustinji, trk je njihov zao i moć njihova neprava. Jer i prorok i svećenik skvrne je, nalazim i u domu svom zloču njihovu, govori Gospod. Zato će put njihov biti kao klizavica po tami, gdje će popuznuti i pasti, jer ću pustiti na njih zlo godine pohođenja njihova, govori Gospod. U proroka samarijskih vidio sam bezumlje, prorokovahu Baalom i prelašćivahu narod moj Izraela. Ali u proroka jeruzalemskih vidim strahotu, čine preljubu i hode u laži, ukrepljuju ruke zlikovcima da se nitko ne vrati od svoje zloče. Svi su mi kao Sodoma, a stanovnici njegovi kao Gomora. Zato ovako veli Gospod nad vojskama o tim prorocima. Evo ja ću ih nahraniti pelenom i napojit ću ih žuči, jer od proroka jeruzalemskih izide oskvrnjenje po svoj zemlji. Ovako veli Gospod nad vojskama. Ne slušajte što govore proroci koji vam prorokuju. Varaju vas, govore utvare srca svojega, ne iz usta Gospodnjih. Jednako govore onima koji ne mare zame. Gospod je rekao, imat ćete mir i svakome koji ide za misli srca svojega govore, neće doći na vas zlo. Jer ko je stajao u vijeću Gospodnjem i vidio ili čuo riječ njegovu? Ko je pazio na riječ njegovu i čuo? Evo vihor Gospodnji, gnjev, izići će vihor koji ne prestaje, pašće na glave bezbožnicima. Neće se odvratiti gnjev Gospodnji dokle ne učini i izvrši što je u srcu naumio. Najposlije ćete razumjeti to sasvim. Ne slah tih proroka, a oni trčaše. Ne govorih im, a oni prorokovaše. Da su stajali u mom vijeću, tada bi kazivali moje riječi narodu mojemu i odvraćali bi ih s puta njihova zloga i od zloče djela njihovih. Jesam li ja Bog izbliza, govori Gospod, a nijesam li Bog i izdaleka? Može li se ko sakriti na tajno mjesto da ga ja ne vidim, govori Gospod? Ne ispunjam li ja nebo i zemlju, govori Gospod? Čujem što govore ti proroci koji u ime moje prorokuju laž, govoreći, snio sam, snio sam. Dokle će to biti u srcu prorocima koji prorokuju laž i prijevaru srca svojega prorokuju? Koji misle da će učiniti da narod moj zaboravi ime moje uza sne svoje koje pripovjedaju jedan drugome, kao što zaboraviše oci njihovi ime moje uz Baala. Prorok koji sni, neka pripovjeda san, i u koga je riječ moja, neka govori riječ moju istinito. Što će pljeva sa pšenicom, govori Gospod? Nije li riječ moja kao oganj, govori Gospod, i kao malj koji razbija kamen? Zato, evo me na te proroke, govori Gospod, koji kradu moje riječi jedan od drugoga. Evo me na te proroke, veli Gospod, koji dižu jezik svoj i govore, on veli. Evo me na one koji prorokuju lažne sne, veli Gospod, i pripovjedajući ih, zavode narod moj lažima svojim i hitrinom svojom. A ja ih nijesam poslao, niti sam im zapovjedio. Neće ništa pomoći tome narodu, govori Gospod.
Ako te zapita ovaj narod, ili koji prorok ili svećenik govoreći, kako je breme gospodnje, tada im reci, kako breme? Ostavit ću vas, govori gospod. A proroka i svećenika i narod koji reče, breme gospodnje, ja ću pokarati toga čovjeka i dom njegov. Nego ovako govorite svaki bližnjemu svojemu i svaki bratu svojemu. Šta odgovori gospod i šta reče gospod? A bremena gospodnjega ne pominjite više, jer će svakome biti breme riječ njegova, jer izvrćete riječi Boga živoga, gospoda nad vojskama, Boga našega. Ovako reci proroku, šta ti odgovori gospod i šta ti reče gospod? Ali kad kažete breme gospodnje, zato ovako veli gospod, što govorite tu riječ breme gospodnje, a ja slah k vama da vam kažu ne govorite breme gospodnje. Zato evo me, ja ću vas zaboraviti sasvim i odbacit ću od sebe vas i grad koji sam dao vama i ocima vašim. I navalit ću na vas porugu vječnu i sramotu vječnu koja se neće zaboraviti.